Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem vam želim pokazati kako možete brzo, jednostavno i jeftino dobiti etažer koji vam inače može služiti za što god hoćete, a za ovo blagdansko vrijeme vam donosim ideju kako ga možete iskoristiti kao stalak za božićne šalice i napraviti si malu postaju za kavu i kakao. Za ovaj projekt će vam trebati IKEA-in okretni element koji je namijenjen njihovim kuhinskim policama, naravno točno određenih dimenzija. Stavit ću vam link tog proizvoda ispod ovog videa. Vrlo je jeftin i ja sam ga prvenstveno kupila u nadi da će možda odgovarati nekom od mojih kuhinskih elemenata. To se nije dogodilo, a kako mi se nije dalo ići ponovo u IKEA-u da ga vratim, krenula sam razmišljati što bih mogla još napraviti s njim i tako došla na ovu ideju. Iako izgleda kao da je prejednostavno za sastaviti, jer se sastoji od svega nekoliko dijelova, moram priznati da je meni trebalo neko vrijeme da shvatim što točno ide gdje. Vi naravno dobijete onu moju glatku verziju, nije da to meni sve odmah ide od ruke, da ne bi tako mislili, ali sam vam baš zato htjela i pokazati da barem vama uskrati muke. Eto, zato toliko detaljan prikaz sastavljanja. Kao što sam rekla, ovaj element nije samostojeći, već je namijenjen da ga se namontira na policu, a kako je meni namjera bila pretvoriti ga u samostojeći, izostavila sam krajnje dijelove s kojima se prikači na police, pa sam trebala smisliti kako ga učiniti stabilnim i kako zatvoriti gornju šipku, a da lijepo izgleda. Za fiksiranje sam iskoristila još jedan IKEA-in jako jeftin i dostupan proizvod, podmetače za čaše od pluta, to ću vam isto staviti link ispod ovog videa. Njih sam razrezala na polovice i zalijepila ih na dno etažera vrućim ljepilom, pazeći da su ravnomjerno razmaknuti kako bi bili dovoljno stabilni. Ostao je sad još i gornji dio kojeg je trebalo nekako zatvoriti da lijepo izgleda i tu sam htjela iskoristiti dane dijelove gdje su se pružale čak dvije mogućnosti od kojih su mi i jedna i druga bile zanimljive, ali sam se ipak odlučila na jednostavniju. Kako ti dijelovi nisu namijenjeni da se ovako koriste, bit će ih potrebno vrućim ljepilom učvrstiti nakon što se uglave u rupicu. S tim da bi se ovdje mogla po istom principu uglaviti recimo neka simpatična ručkica za ladice, ima ih stvarno raznih vrsta ako ih uspijete negdje pronaći, zakupiti.
i time je etažer gotov i kao što sam rekla, može vam služiti za apsolutno što god vam padne na pamet, za voće, povrće, začine, smočnicu ili samo za ukrase. A kako je sad božićno vrijeme, ja sam je namijenila kao stalak za moje božićne šalice jer su mi toliko drage i lijepe da ih se ne nauživam dovoljno samo pijući iz njih, pa sam ih htjela konačno i izložiti da ih se mogu još malo više nagledati. A kako je napitak kojeg najviše volim piti iz njih, kakao i najčešće ga pijem, na policu sam stavila i sve što mi treba za napraviti ga. Vama će to možda biti postaja za čaj s raznim vrećicama, medom, žličicama ili možda postaja za kavu s kapsulicama, vrećicama, kockicama šećera. Kao što sam rekla, mogućnosti su nebrojene, pa dajte svoje mašti na volju, a ja se nadam da vam se svidjela ova moja ideja i svakako mi se javite ako je iskoristite. Ovo je bio kratak video jer vam za sljedeći pripremam kolačiće, pa ću vas do tada brzinski pozdraviti. Ne zaboravite me posjetiti na Instagramu gdje možete biti više u toku s čime se bavim trenutno. Novima na kanalu želim dobrodošlicu, a svima do sljedećeg videa šaljem puno pozdrava i jedan veliki virtualni zagrljaj. Bok!